Poštovani gledatelji, dobrodošli u Miris zemlje. Za ovu tjednu emisiju smo vam pripremili. Donosimo prilog o Noćnjaku, 19. međunarodnoj manifestaciji maslinara i uljara. U Bjelovaru smo od ministra poljoprivrede saznali kada će u proceduru zakon o zabrani nepoštene trgovačke prakse, a u Kutini smo potražili odgovor na pitanje hoće li flanci uskoro postati tražena roba. Ptičja gripa pronašla je put i u mjesto Špičkovina, pored Zaboka. Novogodišnjem Noćnjaku, 19. međunarodnoj manifestaciji maslinara i uljara, za najbolje natječe se 97 pakovina maslinovog ulja, 210 otvorenih maslinovih ulja te 87 proizvoda od masline. Svoje proizvode na ovo prestižno regionalno natjecanje, koje će se ove godine održati od 23. do 26. ožujka u Jelsi na otoku Hvaru, poslali su maslinari i uljari iz 5 zemalja. Iako je 2016. godina sa 2900 tona proizvedenog maslinovog ulja, maslinarski za 30% lošija nego 2015. kada smo proizveli gotovo 5000 tona, ovogodišnji Noćnjak prema odazivu proizvođača te kvaliteti i raznovrsnosti proizvoda je rekordan, poručuju iz Zadružnog saveza Dalmacije, koji organizirajući ovu 19. manifestaciju uljara i maslinara slavi i svoj 110. rođendan. Rekordan broj uzoraka 394, broj pakovina 97. To je negdje, pakovine su prije bile 81, dakle dosta je veliki skok. Sve više maslinara uljara se odlučuje sa OPG-ima krenuti sa etiketom i nuditi svoje ulje. Raduje nas da su to uglavnom ekološki maslinici u pitanju koji postižu veću cijenu. Naglasak ovogodišnjeg Noćnjaka je na ekološkoj proizvodnji i zadrugarstvu. U Hrvatskoj je danas 6 milijuna stabala maslina, a u 18. stoljeću ih je samo u Dalmaciji bilo gotovo 30 milijuna. Oko 20% maslinika je neobrađeno, a Hrvatska godišnje proizvede prosječno 5000 tona ulja, odnosno 35000 tona ploda. Maslinarstvom se bavi 45000 domaćinstava. Oko 1400 maslinika obrađuje se ekološki, a oni daju oko 611 tona ekološkog maslinovog ulja. Želimo naglasiti ovu priču. Mnogo obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava su premali da budu samostalni. Imamo 100 pakovina prijavljeno ove godine, ali je većina premalo da krene. A opet su preveliki da imaju samo za sebe. Imaju nekih 1000, 1500, 2000 litara koje mogu tržiti nekako. Sad imate izbor, hoće li on na kućnom pragu nešto s tim, šta će s tim, neće pratiti auto s tim, nešto tržiti. A u Italiji i u svim zemljama Europske unije, zavisno da se radi o Nizozemskoj i cvijeću, ili Sloveniji i mlijeku, ili u nas ulje i vino, imaju zadruge gdje omogućuje se sigurni prihod, širenje proizvodnje i sveukupna korist za to društvo, radna mjesta i sve drugo šta živi mjesto od zadruge. Mi smo zadružni savez i naša temeljna priča je da ponudimo svim tim ljudima koji jesu zadruge kao rješenje. I nije situacija da ti moraš ostati zarobljen u tome. Ti ako narasteš kroz tu zadrugu, ti možeš doći izdvojiti se i biti samostalan sutra. U Hrvatskoj su registrirane 1302 zadruge sa 21.462 zadrugara i 2744 zaposlenika, odnosno 0,17% ukupnog broja zaposlenih. U Norveškoj svaki treći čovjek je član zadruge, znači svaka obitelj je u zadruzi. I to su i high-tech, software zadruge i tako dalje, gdje ljudi ne mogu sami, a imaju nešto viška. I to ulažu, udružuju i rade brend od toga. To je priča koja nije priča zadnjih 50 godina. To je priča zadnjih 150 godina. U svjetskim razmjerima, budući Hrvatska proizvodi svega 0,2% maslinova ulja na svijetu, mi smo mali, ali smo izuzetno kvalitetni. To su bez ikakve dvojbe ponovno potvrdile stručne analize kojima su podvrgnuta sva ulja poslana na ovogodišnji Noćnjak. Ulja ove godine su izvanredne kvalitete. Naravno, ono što me posebno raduje da je što više pakiranih ulja, jer cijela naša intencija je da krenemo prema pakovinama i da se kroz to vidi i marketing i da može se prezentirati. Iako je veliki broj i otvorenih ulja, znači ove godine stvarno imamo zastupljeno iz svih zemalja, osim Hrvatske, tu vam je Slovenija, Crna Gora, Bosna, Italija. Pa kad neko reče Bosna, ne mali dio Neuma, ali vjerujte mi, imaju izvanredno ulja, što me isto iznenadilo.
Maslina je postala in, zaključili su u Zadružnom savezu Dalmacije, temeljem proizvoda nastalih od njezina ploda, lišća i drveta pristiglih na natjecanje. Proizvodi od maslina kao kategoriju uveli smo prije 3 godine, bile malo skepse, međutim se skepsa pokazala neosnovanom. Svake godine imamo sve više uzoraka i ove godine imamo rekordni broj uzoraka i to nema čega nije bilo. Od sapuna do likera i tako dalje. I nekako se nametala jedna konstatacija da je maslina najkorisnija biljka, odnosno stablo, da se sve koristi od nje. Osim po broju natjecatelja i sudionika, ovogodišnji noćnjak u Jelsi bit će rekordan i po broju stručnih radionica i edukacija, tijekom kojih će najimenentniji stručnjaci podučavati primjerice kako se boriti protiv bolesti maslina paunovog oka, kako ga spriječiti i liječiti. Otkrit će se novi načini rezidbe te pokušati dati recept kako od masline dobiti ono najbolje nakon nezapamćenih hladnoća koje su krajem prosinca i početkom siječnja Dalmaciju okovale u led. Proizvodnja presadnica vrlo je važan tehnološki postupak u povrtlarskoj proizvodnji koji ne trpi površnost, jer je riječ o skupoj proizvodnji s velikim ulaganjima. Više o postupku proizvodnje presadnica saznali smo od Ružice Jurić iz Kutine. Flanci ili presadnice uskoro će biti vrlo tražena roba. To zna i naša sugovornica Ružica Jurić iz Kutine, koja se već godinama bavi uzgojem flanaca, to jest presadnica u 7 grijanih plastenika. No presadnice su se počele pripremati puno prije nego što će se naći na prodajnim mjestima. Jer uzgojiti presadnicu opsežan je posao koji ima nekoliko faza. Sve kreće od temeljite pripreme. Znači od kupovine kvalitetnih sjemena, substrata, dezinfekcije, plastenika, općenito znači organizacija, pa onda se pristupa znači dezinfekciji, unose se ovako gajbe, počinje se sa naklijavanjem, znači sjetva u ovakve gajbe iz kojih se kasnije prepikirava u kontejnere, ovisno o potrebi biljke, znači ako je biljka robustnija, veća, treba imati veće to mjesto u kontejneru gdje će se razvijati. Uglavnom se pripremi kvalitetan supstrat, znači od provjerenih dobavljača, također kvalitetno sjemenje i onda se treba odrediti znači količina sjemena prema posudi u kojoj se sije. Trebalo bi otprilike na 1 kvadratni metar da ide negdje oko 1000 biljaka, znači u toj samoj sjetvi i naklijavanju. E, kasnije se one onda šire na ovoga veći prostor, znači u te kontejnere. I sad, da bi to tu svoju neku količinu sjemena ravnomjerno rasporedili, znači kreće se onako po nekakvim rubovima prvo. Ovoga. Tako. I znači da se to ravnomjerno posije, s tim da ja ubacim im jednu količinu pijeska da bi se što ravnomjernije rasporedilo. Trebamo obilježiti adekvatno, znači da se kasnije zna šta smo posijali, da ne bi došlo do nekih greški, da bi kupac na kraju dobio ono što traži. E onda idemo ponovo malo prekrit površinu, da se očuva vlaga, tako da dok ne dođe do nicanja ove biljke. I pošto je dolje, znači ima vlage, gore ne zaljevamo dok ne dođe do nicanja. Sve ovisi o, kažem, vremenskim uvjetima vanjskim. Ako je previše sunca, normalno ta zemlja, taj supstrat se brže isušuje, onda treba češće zaljevati. Ako su oblačni dani, čak 5 do 7 dana nekad ne treba ništa zaljevati. Za nekoliko dana će se početi pojavljivati ove biljke. Neka se zna stvoriti tu kora, koju treba malo ovak razbit da bi biljka lakše izašla na površinu. U nekoj sljedećoj fazi bi biljka bila otprilike te veličine. To je još prerano za raspikiravanje. Sad vidimo otprilike kako izgledaju kad ono ravnomjerno izrastu. A onda one za nekih 15 dana recimo od ove faze dođu u ovu fazu kad se pristupa prepikiravanju. Znači tad ima 2 do 3 lista. I onda nastupa pikiranje. Znači dođe u ovu
fazu kad se može već presađivati u zatvoreni prostor, a isto tako i na otvoreno. Mora se biti oprezan u svim fazama, znači od dezinfekcije, od samog naklijavanja, da se ne bi biljka previše naklijala, da ne bi propala, da on u klijalištima, znači moramo pratiti vlagu. Ne znam, kažem, sve faze su jako osjetljive, tako da se sa nekim dugogodišnjim iskustvom eto može jedino postići to da se izbjegavaju te greške. Uvjeti u plasteniku bi trebali biti kod ovog početnog naklijavanja, znači negdje oko 25 da je temperatura, s tim da noćna bude nešto mrvicu niža obično, ali u naklijavanju bi trebalo biti blizu 25 i tako kad biljke izniknu onda treba doći do znači snižavanja temperature kaljenja biljke da bi ona mogla bila otpornija kad bude prelazila u nekakav drugi prostor, u nekakve druge uvjete. Osim uzgoja u takozvanim kontejnerima, naša sugovornica predsjednice uzgaja i na tradicionalan način, to jest sjetvom direktno na gredicu, budući da ima kupaca koji traže predsjednice uzgojene baš na taj način. Radi se znači tako da se određena količina sjemena odmah direktno posije na određenu površinu, tako da se do faze kad se treba presađivati zadrži znači, na toj površini i onda se iščupa, tako dobijemo biljku koja je otvorenog korijena i nema onu grudvu, znači supstrata, tako da je malo teže, dođe do primanja same biljke, ali znalci već koji godinama su radili tako, oni imaju svoj sistem i oni baš upravo traže ovakve biljke. Prvo se stavlja paprika, pošto njoj treba neki duži period, onda poslije paprike dolazi paradajz. Nakon paradajza za možda 10-20 dana dolaze kupusnjače, salate, pošto one direktno idu, znači direktno sjetvo, nema raspikiravanja, pa samim tim imaju kraći taj period vegetativni. Onda poslije dolazi patlidžan, pošto je on biljka koja treba toplije vrijeme, lubenice, dinje, krastavci, tikvice i tako, znači tim nekim redoslijedom. U svakom slučaju, pravilnom njegom u vremenu od 6 do 8 tjedana presadnica bi trebala biti visoka oko 25 cm. Treba imati razvijeno 6 pravih listova tamnozelene boje, treba imati dobro razvijen korijenov sustav i čvrstu stabiljku, a presadnica s tim osobinama spremna je za presađivanje. U nastavku pogledajte cijene s tržnica. Djeca u sisačkim osnovnim školama i vrtićima konzumirat će svježe i zdravo voće i povrće proizvedeno na lokalnim i certificiranim obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima. Rezultat je to inicijative gradonačelnice Siska te suradnje grada, tržnice, vrtića i osnovnih škola. Cilj ovog projekta radnog naziva od njive do vrtića i škola je da se djeci jednom dnevno osigura svježe voće i povrće koje će u škole i vrtiće stići izravno od certificiranih OPG-a. Mislim da će na ovaj način i neke kuhinje, dakle školske koje do sada nisu imale mogućnosti imati kuhane obroke, dobiti tu mogućnost. Prije svega mislim na Topolovac, Gušće i Budaševo, dakle tamo djeca nisu imala kuhani obrok i Komarevo. Ulaganjima u kuhinju u Komarevo ćemo i to ispraviti, a za Topolovac, Gušće i Budaševo ćemo kuhati u drugoj školskoj kuhinji i zatim dostavljati. Stalo nam je da djeca kvalitetno jedu, da ti obroci budu nutricionistički vrijedni, ali i ukusni. Gradska tržnica ima sve uvjete da zadovolji ove sve potrebe, znači zdrava hrana snivena na stol, ujutru je ubrana, do 8 sati je na tržnici i do 12 sati može se koristiti za hranu. To će omogućiti 101 certificirani proizvođač na sisačkoj tržnici,
što je najviše u Hrvatskoj. Naši proizvođači su vrlo vrijedni, znaju što rade, to su zdravi proizvodi, u kontrolu idu tri agronoma, znači jedan je iz županije, jedan je iz savjetodavne službe i sa tržnice. Tako da možemo reći da su to vrlo dobri proizvodi, zdravi. Kontrola će biti normalno svakodnevna. Kako bi se ovaj projekt proveo, bit će potrebna edukacija osoblja koje radi u kuhinjama, ali i roditelja. Kako bi dakle ispunili taj naš cilj da djeca jedu jabuke koje su proizvedene u našoj županiji od naših lokalnih OPG-a, ne iz Španjolske, da ne jedu talijanske rajčice, nego rajčice koje su tu dakle ujutro ubrane i popodne dakle da ih djeca jedu u školama i u vrtićima. I mi kao i grad i kao odjel imamo tu obvezu i prema školama i prema vrtićima, jer smo im osnivač, da ulažemo u taj, ajmo reći, pogotovo u školama, u taj obrazovni nadstandard. Od 3250 učenika u sisačkim školama, njih 80% se hrani u školskim kuhinjama, dok 20% to ne želi. No i to bi se moglo promijeniti uvođenjem toplih obroka i sezonskih namirnica u sve škole. Hrvatska ima raznovrsnu i zdravu ponudu hrane. Moglo se to vidjeti, ali i kušati na doručku s hrvatskih farmi održanom u Bjelovaru. Tradicionalne hrvatske namirnice, mliječni proizvodi, jaja, meso i kruh posluženi su i na doručku s hrvatskih farmi održanom u Bjelovaru. Prilika je to bila za kušanje proizvoda specifičnih sa Bjelovarsko-Bilogorsku županiju, te onih s oznakama mlijeko hrvatskih farmi, meso hrvatskih farmi, med iz Lijepe naše, jaja hrvatskih farmi i kruh hrvatskih polja. Imamo vrhunske proizvode u Republici Hrvatskoj, imamo vrhunski sustav označavanja, imamo kvalitetu i zapravo želimo poboriti svijest naših građana da kupovinom hrvatskih poljoprivrednih proizvoda zapravo pomažemo i razvijamo hrvatsku poljoprivredu. Puno toga može napraviti i radi i čini Ministarstvo poljoprivrede, ali ako se svatko od nas ponaosob ne osvijesti i ne shvati zapravo bitnost svega ovoga, onda mi ne možemo postići pravi efekt koji želimo. Znači, volimo svoje, brinimo se o svojemu, a ne zaboravimo da se kupnjom svojih proizvoda zapravo kupujemo najkvalitetnije i najzdravije. Drago mi je da puno naših OPG-a, puno naših proizvođača i proizvođača je ovdje, da proizvodi Bilogore, Moslavine i Zapadne Slavonije, koji su nas ovdje na stolu, su pobudili veliki interes i ja bih rekao da nema ničega boljega, ni u Kini, ni u Indiji, nego li kod nas, u našoj županiji. Istakao bih da kad jedete domaće, onda činite dobro za sebe, za svoju obitelj, ali pomažete hrvatskom proizvođaču. Domaćim bi proizvođačima trebao pomoći i zakon o zabrani nepoštene trgovačke prakse. Ja se nadam da će zakon o suzbijanju nepoštene trgovačke prakse u lancu opskrbe hranom krenuti u vladinu proceduru u idućih 10 dana, znači on je gotov, uzeli smo obzir sve primjedbe, maksimalno se trudimo napraviti poštenu trgovačku praksu. Ponovo napominjem, rezultat, zašto radimo taj zakon, je rezultat nekorektnog odnosa trgovaca prema našim i proizvođačima i prerađivačima. Ali i u lancu proizvođač otkupljivač ima isto malo nelogičnosti, to smo sve riješili, ja očekujem da će on, znači sad uskoro na vladu, nakon toga u Sabor i vrlo skoro biti donesen. Svi oni koji zakon pokušaju rušiti neće u tome uspjeti, poručio je ministar Tolušić. Mogu se bojati samo oni koji su do sad nepošteno radili. Svi oni koji su radili pošteno, zakon će za njih biti dobar, a on sigurno neće povećati uvoz, nego će samo stvoriti red na hrvatskom tržištu i ojačati poziciju hrvatskih proizvođača i prerađivača i poštenih trgovaca. Osim samog doručka s hrvatskih farmi, posjet ministra Tolušića Bjelovaru bio je prilika za održavanje sastanka s gospodarstvenicima Bjelovarsko-Bilogorske županije, kao i za posjet nekolicini poljoprivrednih proizvođača. U mjestu Špičkovina pored Zaboka na dva je gospodarstva utvrđena prisutnost virusa influence ptica potipa H5N5. Kako se bolest ne bi širila, iz veterinarske službe upozoravaju da je i dalje potrebno držati perad u zatvorenom prostoru sve dok se ta zabrana ne ukine. U
Špičkovini u blizini Zaboka se na dva poljoprivredna gospodarstva pojavio visoko patogen virus influence ptica od tipa H5N5, popularno nazvane ptičja gripa. Uginuće peradi je jedan od prvih simptoma koje je vlasnik primijeti, jer perad bez poboljevanja perakutno ugiba. U tim mjestima, odnosno u tim gospodarstvima, je odmah od danas organizirano izlazak veterinarskih ekipa i provedba naređenih mjera u zaraženom području. Na 15 gospodarstava koja su proglašena kao kontaktna gospodarstva se provodi mjera eutanazije. Nakon što je napravljen popis, a nakon toga će se raditi i procjena kako bi vlasnici bili obeštećeni, prilazi se eutanaziji. Imamo 6 vrlo stručnih ekipa od inspektora ovlaštenih veterinara i veterinarskih tehničara koji na zakoniti način obavljaju eutanaziju peradi na ugroženom području i na takozvanim kontaktnim gospodarstvima. Perad nakon eutanazije je odmah i agroproteinka koja će preuzeti taj materijal na spaljivanje i na uklanjanje, dakle, mogućeg daljnjeg uzroka. Uzrok pojave ove bolesti u Hrvatskom Zagorju je isti kao i u ostalim slučajevima. Kao i u dosadašnjim slučajevima, i ovdje je ključni moment blizina vode i nazočnost divljih ptica. Nije to neka velika voda, to su više kao jedne bare ili ribnjaci, međutim, činjenica je da je to divljim pticama dovoljno. Ovo je novi moment da ipak upozorimo posjednike naše peradi da nije situacija još uvijek ni izdaleka dobra. Ona nije onako opasna kakva je bila zimus, ali u svakom slučaju nema mjesta nekom opuštanju. I dalje je potrebno perad držati zatvorenu, odnosno zapriječiti kontakt sa divljim pticama. I u ovome konkretnom slučaju perad je bila zatvorena, ali očito su ipak divlje ptice na neki način našle si put da ipak stupe u kontakt i da prenesu virus, što je najveći problem. Dakle, divlje ptice su rezervoar, a najveće štete i najveći problem je prelazak virusa sa divlje populacije na perad koja je u uzgoju. Ovdje imamo sreće zato što su to, pod navodnicima sreće, zato što su to sve mali uzgoji, mala domaćinstva, onako kako bi mi rekli, ljudi drže za svoje potrebe. Na sreću, ta farma jedna koja je u tom na rubu zaraženog područja je trenutno prazna i nema u njoj uzgoja, pa nam je to jedna olakšavajući jedan element. Dakle, nakon eutanazije, inspektori će proslijediti svoje zapisnike na procjenu na naplatu štete. Mogu reći da su sve dosadašnje štete iz prethodnih epidemija isplaćene. Oni koji su imali pravo i koji su držali perad zatvoren. Tako da možemo očekivati da će i ove štete, dakle, iz Špičkovine biti isplaćene, recimo tamo za najduže mjesec dana. Ptičja gripa se prenosi s lučevinama zaraženih ptica kao i međusobnim kontaktom kod hranjenja. Radijus zaraze je teško odrediti jer zaražene divlje ptice mogu preletjeti velike udaljenosti. Svaki radijus je opasan zato što perad leti vrlo jednostavno, nekoliko kilometara prelete u čas, nije im to nikakav problem. Oni, divlje ptice, odlaze gdje ima hrane, gdje je malo mirnije, na izolirana gospodarstva, i to je najveći problem. I mi smo, evo, do sada uvijek imali, ili je bilo neposredno uz vodu ili je malo izolirano gospodarstvo u blizini vode, tako da jednostavno ljudi moraju biti svjesni da se to ne događa drugome, nego da se to događa tamo gdje ima peradi. Za ponovno naseljavanje peradi u zaraženim gospodarstvima je teško odrediti rok. Kad se završe sve mjere, onda ćemo donijeti odluku o tome za svakom konkretnom slučaju, ovisno o rezultatima pretraga takozvanih kontaktnih gospodarstava. Za sad je još pre rano govoriti odmah o naseljavanju. Ajdemo prvo to pobiti, riješiti
utvrditi da virusa nema, ako ga ima da ga lociramo gdje je, a onda ćemo rješavati kad ćemo moći. Polako, dok ljudi dobiju novce, onda će se vjerovatno već moći nabavljati perad. U ovom slučaju je eutanazirano 248 komada razne peradi na ukupno 15 gospodarstava. Iz veterinarske službe upozoravaju poljoprivrednike da je potrebno i dalje držati perad u zatvorenom prostoru dok se ne ukine ta zabrana. Došli smo do kraja još jedne emisije Mir iz zemlje. S vama smo već i iduće nedjelje, a do tada doviđenja.